Pozdrav svima, ja sam Dominik i predstavljam vam svoj 7. singl. Pjesma se zove Moja jedina i evo, vjerujem da će vam se svidit. Ono što kažu, unison spaja glazbenike i publiku, tako da vjerujem da će nas ova pjesma na jedan lijep način spojiti i da ćete uživati. Uživajte u pjesmi.